Naglasio bih ovom prilikom da Srpska napredna stranka kao najjača politička opcija u državi će i dalje raditi na blagostanju našeg naroda i naravno ono što smo radili prošlih 10 godina i u budućem periodu ćemo pokušavati da ovu zemlju učinimo što boljim, što prosperitetnijom i što ugodnijom za naše građane.